najprije način. Vjerujte, zahtjevan je ovo posao kako na terenu, jednako tako i doma. Kad sve to treba skinuti, slagati, dopunjavati, korigirati, da sad ne idem u detalje oko toga. Ali sad, kad je sve to gotovo i kad se osvrnem za sebe, nije mi žao niti truda, ni vremena. Zašto? Zato što radim i što sam radio. Ono na što me tjerao i tjera poriv za ispravljanje nepravde s kojom sam živio od najranije životne dobi i s kojom, nažalost, još uvijek moram, odnosno moramo živjeti. A dokle, to o svima nam ovisi. I što sam više ulazio u dubinu problema, to sam više uviđao u kojoj količini laži smo odrastali i s kojom količinom laži još uvijek svi zajedno moramo živjeti. Ono što su nam pričali naši stari, potiho ispod glasa i u sigurnosti obiteljskog ognjišta, teško je bilo pomiriti s onim o čemu su nas učili u školi. Pitam se, a vjerojatno i svi vi, postoji u svijetu i jedan narod čija je povijest toliko krivotvorena, pa čak i nakažena, kao što je to učinjeno nama Hrvati. Što je izlaz? Što se mene osobno tiče, izlaz je jedino u reviziji cjelokupne hrvatske povijesti 20. stoljeća. I to upornoj, dosljednoj, nepokolebljivoj, stručnoj, masovnoj i nadasve znanstveno utemeljeno. Jer, za razliku od Hrvatske i Herceg-Bosne, revizionizam se u svijetu smatra najvećim doprinosom znanosti, ali to nije tema za ovu prigodu, ovdje smo nekim drugim poslom. U knjizi Zborniku, od širokog do blagog raj nazad, koju večeras ovdje stavljamo pred vas, riječ je o brojnim svjedočenjima pripadnika oružanih snaga nezavisne države Hrvatske, naših običnih malih ljudi, kako je već rečeno, koji su imali sreću preživjeti ratne strahote, ali i o jednom broju svjedočenja suvremenika koji su također imali što reći o onim teškim vremenima. Osobno sam vrlo ponosan što sam i ja pomogao da životno-ratne priče i ovih ljudi ugledaju svjetlo dana. Nisu se oni trosili pričati. Nisu oni svoju priču nikoga nadali. Oni su mučili svoju muku, vidjeli svoje rane, živjeli i šutjeli. Iako memoaristika ima svoje mane, kako reče moj recenzent i mentor dr. Jarev, jer pored ostalih mana počesto zna proizvoditi bolju prošlost, ovi naši stari ratnici zadobili su u potpunosti moje povjerenje. Zašto? I ovdje ću se pozvati na svog recenzenta i mentora, zato što kao mali ljudi nisu kreirali povijest, niti su na nju presudno utjecali, pa kao takvi nemaju nikakva osobitog razloga bilo što uljepšavati, dodavati ili prepravljati. Uostalom, tako su i sami govorili. Gotovo svi i gotovo isto. Ja sam star čovjek, ja sam pri kraju, ja više nemam razloga lagati, hvaliti ili kuditi bilo koga. Govorili su puni skepse da će njihovo svjedočenje biti prihvaćeno, barem s razumijevanjem, a kamoli kao istina. Ono što je zapanjujuće je činjenica da uz užasu i patnji križnog puta nije niti izbliza došao kraj kad su ovi ljudi donijeli žive glave kućama. Morali su se najprije suočiti s činjenicom da im počesto nedostaje i po pola obitelji. A tek onda s terorom državne tvorevine u nastanku, tvorevine koja je i nastala na krvi njihovih najmilijih. Teror je bio stravičan i teško podnošljiv, ali što je najgore, počesto i od susjeda i do jučerašnjih pripadnika iste one vojske koje su zajedno pripadali.
Nema ovdje prostora za detalje, zato ću izdvojiti samo nekoliko primjera onodobnog partizanskog komunističkog terora. Kome su i što bila kriva Sliškovića, Kuljića, Rica? Ivan, Zora, Iva, Ana i Mio, koji su streljani na Brigu pred kućnim pragom. Nešto više od godinu dana nakon završetka rata. A Ruža, koja je uspjela pobjeći sa stratišta, i danas živi u Vitezu i svjedoči Banami. Kome su i zašto bile krive dvije mlade djevojke, dvije rodice, dvije dragice, Pavković, jedna Vilina, druga Ilina, koje su nakon stravičnog mučenja strijeljane u Izbiću? Kome su i što bile krive dvije mlade djevojke, Šima Topić i Ilva Soldo, koje su strijeljane u Oklaju? Kome su i što bile krive opet dvije mlade djevojke, dvije sestre, Ana i Anđa Grbešić, koje su kroz kućna vrata upucali drugovi u Dobrkovićima? Kome je što bio kriv Ivan Barbarić, kojeg su partizani upucali u Knješpolju dok im je otvarao vrata? A njegovi šestero sitne djece sve je to moralo gledati. O čemu nam je svjedočio njegov najstariji sin Blago, tada 14-godišnjak. Sedmo Ivanovo dijete i supruga u tom trenutku srećom nisu bili uši. Odgovora nema, niti ih uopće može biti. Drugovi su išli i ubijali i sve to debelo nakon rata. Najprije partizani, komunisti i njihove zloglasne službe KNO i OZNA, a kasnije posao preuzela UDBA koja je obično asistirala vojska. Ovakvih i sličnih primjera, vjerujte mi, ima dosta. Malo je poznato da Široki Brijeg ima neslavnog rekordera, iako je na ovaj način dužno govoriti. Naime, našeg izbičaka Božu Ivana Soldu UDBA je ubila 53. godine u šumi iznad njegove kuće, dakle 8 punih godina nakon završetka rata, i to nakon povratka iz Zenice i odsluženja dugogodišnje robije od 45. do 53. Karla Ljubića Kajina, ista ta UDBA ubila je 51. pokraj Uzaričkog groblja Šarambovo, do duše samo 6 godina poslije završetka rata. Ante i Nikola Marić ubijeni su također 51. samo nekoliko dana nakon Kajine. I uvijek ta prokleta UDBA za sjemenjoj se ne znalo, kako reče jedan od svjedoka. Ili na primjer, zar su Pero i Janja Gilja iz Jara morali ostati bez 5 svojih sinova? Zar su baš svi oni bili toliki zločinci da su im svima morale biti odrubljene glave? Nažalost, i ovakvih primjera ima još dosta. Kad je Jozo Ilije Nikolić Jukić iz Jukina Dvorca, moja župa Kočevi, 51. osuđen na robiju radi pomaganja preostalim križalima od kojih su samo još rijetki bili na životu, kaže da je te godine samo iz Širokog Brijega zajedno s njim u Mostaru bilo osuđeno na robiju još 34 ljudi. Samo iz Širokog Brijega. Ponavljam, godina je bila 51. A što tek reći i kako objasniti stravično ubojstvo nedužnih sveđenika Franjevaca, odjednom njih 12 u samostanskom kloništu na Širokom Brijegu? Drugi su odvedeni i pobijeni drugi. Krvnicima nije bilo dovoljno što su ih nevine pobili, nego su ih onda još polili benzinom i zapalili. U Širokom Brijegu imamo živog svjedoka, koji je tada bio momčić i koji je stjecajem okolnosti taj prizor vidio svojim očima, pa tko želi, još uvijek ga može upitati. Sjedi tu negdje u dvorani.
pošto smo ovdje ograničeni vremenom, nema prostora za brojne druge, ništa manje jezive događaje, počesto i brutalnije od ovih navedenih. Ovdje želim naglasiti kako niti meni, ani mojim kolegama nije namjera iznositi svoje osobne stavove, nego baratati prikupljenim činjenicama. Ma kakve one bile, koliko god teške i na čiju god štetu bile. A ove koje smo prikupili, koje smo prikupljali dugi niz godina i objavljujemo ih u ove dvije knjige večerašnje, takve su da nameću samo jedan zaključak. Širokim brijegom u cijeloj njegovoj povijesti nije hodalo veće zlo od partizansko-komunističkog u zadnjoj fazi Drugog svjetskog rata i godinama poraća, a uboga se ufamo da nikad više i neće.